da zauzmemo mjesto. Evo, tu je pravo. Hvala vam lijepo na pažnji. Hvala Tomislave. Ajmo se malo otpustiti. Ovo traje. Traje. Dakle, ja sam prije 20 godina bio glasnogovornik onog samita nesvrstanih u Beogradu i samit nesvrstanih zemalja ima istu logiku koji je ovdje. Zemlja domaćin predlaže rezoluciju, deklaraciju, zaključke, a u debati se to sada prihvaća, ne prihvaća i tako dalje. Uglavnom se prihvaća jer zato se svi tuku da budu domaćini. Ja ne znam jeste li vi dobili ove zaključke, ali ja bih ih pročitao i mislim da su se jako uklopili u ovu debatu. Hrvatska sa tradicionalnom industrijom ne može biti konkurentna u svijetu. Možda bi i mogla biti, ali kako su ovo BMW i Mercedes već zauzeti u Njemačkoj, u Japanu isto, rekao je gospodin za Kinu i za kineski BMW što ne može biti. Dakle, sa tradicionalnom industrijom ne može biti konkurentna u svijetu. Prijedlog jednog zaključka. Jedina opcija konkurentnosti Hrvatske u svijetu je okretanje prema visoko inovativnim proizvodima i uslugama sa visokom ugrađenom dodatnom vrijednošću. Mislim da je to jednostavno maksima, dakle bolje prodavati dalmatinski pršut nego sirovu krmetinu, to je jasno. Kako bi hrvatski proizvodi i usluge, bilo koje vrste, u inozemstvu mogli postići višu cijenu, nužan je snažan branding Hrvatske u inozemstvu kao suvremene visokotehnološke zemlje. Tu se baš nismo svi složili, bilo je ideja da se napravi oko jednog brenda i tako dalje. Znači, dosta je teško za zemlju ispod 5 milijuna stanovnika da ima neki brend. Znate, ne znam ih baš puno da imaju brend, ako se ne zovu Izrael, mada ni za Izrael, osim Jafa, naranče, ne znam što je bi to što bi bio brend. Tako da, pravili smo istraživanje, sad sam išao, u svakoj zemlji 100 ljudi smo pitali što je hrvatski brend. Slovačka, Poljska i Češka nešto vegete, dvoje rekoše kravata, uglavnom ostali ajvar, čevapčići, vino. Koje vino? Pa i crno i crno i bijelo. Dakle, brend nula. Tu bi trebalo vidjeti što je, ali i malo elaborirati. Mediji igraju ključnu ulogu u formiranju duha i kulture nacije i stvaranja sustava vrijednosti. Još je Vrdoljak rekao o katedrali duha, dakle to se isto slažemo da mediji igraju veliku ulogu. E sad ovako, država igra vitalnu ulogu u stvaranju temelja za kreiranje ili kočenje društva znanja, rada, inovativnosti kroz sustave poreza, stimulacija i zakona. Kupljeno s time da ako to država ne radi, nekom onda vrati novce, možda će ljudi se sami bolje organizirati, jer mislim, za te silne milijarde koje oni uzmu, možda bi jedna skupina inovativno to bolje trošila. Zaključak 6. Država bi trebala stimulirati izvoznu kulturu i izvozno orijentirano poduzetništvo. Naravno da je bolje izvozno nego uvozno, jer ćemo inače svi završiti ko pevec, izvozno stimulirati. 7. zaključak. Država bi pod hitno trebala definirati misiju i cilj Republike Hrvatske. E tu se prepuštamo vašoj mudrosti da nam, kada budemo pitali za dopunu ovih zaključaka, da nam date neke slogane koji bi mogli biti korisni. Dakle, misija Republike Hrvatske je biti napredna republika, čije će gospodarstvo biti temeljeno na znanju i inovaciji te visokom poštivanju svakog čovjeka i prirode. To je jedna, s time što ja ne bih nikad rekao da je misija biti napredna republika, jer time znate što radimo. Ako kažemo republika, onda eliminiramo Švedsku, Dansku, Norvešku, Nizozemsku, Belgiju i sve ove kraljevine koje uopće nisu loše, ni Australija, ni Kanada, uopće nisu loše, ni Japan. Tako da nemoj reći republika, ko zna što nosi budućnost. Ali ova mi se sviđa. Cilj Hrvatske da do 2025. postane jedna od gospodarski vodećih zemalja svijeta, te da se pozicionira među 5 socijalno najnaprednijih zemalja Evrope. To je velika ambicija. Ja mislim da, recimo, to nije stvar koja je neostvariva, ali je kao slogan odličan. Hrvatsko tržište je iznimno plitko, gospodarstvo se treba okrenuti prema inozemstvu iz dva razloga. Uvijek je bolje izvoziti nego izvoziti, a drugo, ima nešto što je tradicija. Što manja zemlja, mora biti što veće inozemstvo. To je logika stvari. I konačno nešto
što je dvoje, troje ljudi spomenula, a u stvari mislim da je u Hrvatskoj, to je ključno, recimo Ericsson, Nikola Tesla, ima to doma i sve u stvari uspješne firme. Ja pretpostavljam, svi ovdje predstavljaju uspješne ljude, uspješne tvrtke i to, i imaju svoje firme, nema nikoga iz HTV-a pa ne smije ništa reći. Ali ova je formulacija, kaže, kako bi hrvatsko gospodarstvo u svijetu bilo konkurentno, same tvrtke unutar sebe moraju poticati kulturu inovacije, znanja i kompetitivnosti na svjetskoj razini. Za mene je to najveći problem koji postoji, a mislim da sam za ovim stolom, nažalost, najstariji, pa eto, usuđujem se to reći. E sad, Robert Slavički, kako ćemo mi tehnički te zaključke predočiti, dopuniti i onda ih objaviti u medijima? Dakle, ono što bih vas ja molio, u svakom slučaju hvala vam svima što ste evo ovdje, već smo 3 sata i mislim da bi trebali polako zaključivati cijelu ovu stvar, vjerujem da je ono umor u većini nas. Ja bih predložio da u sljedećih ne više od 15 minuta pokušamo nešto rezimirati ukoliko se neko jako slaže, a još više ukoliko je neko jako protiv nekog od ovih zaključaka. Mi ćemo u sljedećih 14 dana vam poslati rezime ovog ovdje samita sa svim prijedlozima zaključaka koji će biti korigirani u smjeru onoga što se ovdje danas razgovaralo, i nakon toga ćemo vam dati jedan prijedlog zaključnog dokumenta koji mi mislimo poslati na niz adresa, znači od Vlade Republike Hrvatske, Ured Europske komisije u Hrvatskoj itd. itd. da sada ne nabrajam, to je bilo ono vašem pozivnom dokumentu. Znači to će biti jedna tehnika koju ćemo odraditi post ovog samita mailom i ostat ćemo, ja se nadam, i dalje u kontaktu. Točka broj 3. Prije nekoliko godina inicijativa je krenula, a odnosi se na nešto što možemo nazvati Cro Brand ili Croatia Brand Pool. Na neki način formirati sustav koji može biti državan, ali u kombinaciji sa dakle, sektorom poduzetništva. Možemo kao primjer imati jedan od azijskih tigrava, konkretno Singapur, koji unutar ministra gospodarstva ima nešto što se može nazvati brand director ili brand manager marke Singapur. Pitanje je tko je brand director, voditelj marke Hrvatska. Znam da ima 4,5 milijuna brand menedžera, ali netko na neki način mora biti onaj koji je lider. I mislim da je možda upravo taj ekonomski trenutak, društveni trenutak sada dobra prilika da se to kao inicijativa pokrene. Mislim da čak i kolege od medija na neki način imaju svježu rukavicu ili svježu inicijativu, i mislim da bi i kultura i znanost, dakle svi segmenti društva mogli jako kvalitetno, ne samo marketingaši, dakle ne radi se o čistoj prodaji, jel? Nečega, negdje, nego na neki način da izdefiniramo, da se rodi ono dijete, da kažemo, ok, koja je priča tog brenda Hrvatska? Još netko za dopunu primjedbu? Evo, ja bih samo htio reći da danas možemo gledati sve ove probleme što tu vidim, uglavnom optužujemo državu. Sve to što radi država može raditi gospodarstvo. Ovo danas što radimo ovdje, dakle na ovom samitu, ovo nije sazvala država, sazvala ga je gospodarstvo, odnosno poduzetnici. I mislim da sve to što danas radimo, za što optužujemo državu, možemo u stvari odraditi u njihovo ime mi poduzetnici, i da bi mi u stvari to trebali napraviti. Dakle, imamo ovdje jedan privatni fakultet koji je pokazao kako to treba biti, kako treba raditi, i na taj način u stvari mi sami možemo to kopirati, otvoriti još privatnih fakulteta i pokazati državi i društvu kako treba educirati naše studente.